Dobar dan svima, dobrodošli na konferenciju za štampu inicijative Ne davimo Beograd povodom podnošenja primedbi i peticije koje smo skupili povodom plana za izgradnju u Mitićevoj rupi na mestu parka na Slaviji. Mi smo kao inicijativa se odazvali pozivu velikog broja građana i građanki sa tog dela Beograda i zajedno sa njima sakupili preko 12.000 potpisa kojim se protivimo izgradnji zgrada na mestu parka. Mi kao Ne davimo Beograd mislimo da se u našem gradu javna i zajednička i prirodna dobra trebaju širiti, uvećavati, čuvati, unapređivati, a ne uništavati i graditi. Ali više o svemu tome će vam danas govoriti Irena Fiket, koja je naša koordinatorka grupe za Vračar, i Robert Kozma takođe sa Vračara, pa ja bi njima prepustio reč po ovom pitanju. Izvolite. Dobar dan, kao što je već Dobrica rekao, ja sam Irena Fiket, predstavnica koordinatorka opštinske grupe na Vračaru. Da li pričam dovoljno glasno? Ne. Ne, ali da. Dobro. I zapravo ću reći nešto o specifičnostima tog slučaja, to jest šta je tu specifično u uništavanju javnog zapravo interesa i tog parka na Vračaru. Vračar zapravo, mi smo došli u situaciju na Vračaru da Vračar ne može više da podnese bilo kako uklanjanje zelenih površina, znači to sad više nije ni mogućnost, ne postoji neka mogućnost pregovaranja da se zelene površine ugrožavaju i ovo se zove, i onda su se nama zapravo, kao što je rekao Dobrica, nismo samo mi organizovali prikupljanje potpisa, već nam je veliki broj građana i građanki se javio sa zahtevom da im pomognemo kako bi se taj problem rešio, i u tom slučaju, dakle, na Vračaru mi smo predstavljamo te građane i građane u odbrani javnog interesa, što je, jeli, očuvanje zelene površine koje na Vračaru nedostaju. Zapravo mi nemamo na Vračaru više nikakav luksus da bilo kakvu zelenu površinu zamenimo građevinskom površinom, i mislim da je to zapravo suština čitavog ovog problema. I sad ne znam, Kozma, da li hoćeš da nastaviš? Mislim da je važno, dobro da nas imamo, ime Robert Kozma, takođe sam deo pokreta Ne davimo Beograd. Mislim da je važno naglasiti da je preko 12.000 građana reklo da želi da park ostane park, da se on tretira onako kao što sada jeste, a to je javna zelena površina koja isključivo treba da se oplemenjuje sadržinama koje su namenjene za park. 12.000 građana je podnelo primedbe i potpisalo peticiju i jasno rekli da nije razvoj Beograda kada se ruši park, da nije razvoj Beograda kada se ne slušaju želje građana i kada se ne sluša stav struke. Jasno su poručili da nije razvoj kada se nagomilavaju već postojeći problemi u Beogradu, jer bi izgradnja takvog neprilagođenog i neprimerenog objekta, poslovno stabilnog kompleksa na datoj lokaciji, ne samo građanima oduzelo park, nego bi dovelo do još većih saobraćajnih gužvi u tom delu grada Beograda. Samim tim bi onemogućili zapravo, ako bi se to izgradilo, saobraćajni špic bi bio svakog dana i onemogućilo bi zapravo prilaz Slaviji, i na taj način bi se povećala saobraćajna gužva u gotovo celom Beogradu. Ono što su građani takođe rekli jeste da ukoliko bi se to izgradilo, to bi samo dodatno zapravo zagadilo kvalitet vazduha u Beogradu i povećalo količinu buke kojom su građani izloženi. I na taj način su građani rekli jasno da to nije razvoj, nego da je razvoj kada se slušaju želje građana i kada se sluša stav struke, a ne ide samo da se izađe u susret uskim interesima takozvanih investitora. Takođe, mi smo pozivali i ostale nadležne organe da reaguju. Zanimljivo je da je gradska opština Vračar organizovala jednu kvazi javnu raspravu i mi smo tada sa građanima došli tamo da jasno poručimo šta je stav građana Vračara, i čak smo i pozvali nadležne iz opštine da i oni stanu na stranu građana i da potpišu ove primedbe. Nažalost, gradska opština Vračar, kao i grad Beograd, ne slušaju građane i idu protivno njihovom interesu, a Ne davimo Beograd smatra da razvoj Beograda može biti drugačiji, da se planiranje može raditi tako što se slušaju želje građana, i to je ono što mi zapravo sada podnošenjem ovih primedbi želimo i da pokažemo. I ovih 12.000 potpisa jesu potpisi za drugačiji vid razvoja Beograda koji ide u skladu sa željama građana Beograda. Šta vam je to u ruci? U ruci su primedbe koje su potpisale 12.000 građana i mi ćemo to sada nakon ove konferencije za medije predati nadležnim organima u gradskoj upravi grada Beograda. Ne bi bilo prvi put da se gradske vlasti i opštinske vlasti ogluše o želje građana. Stvarno verujete da se davanjem tih primedbi tamo, da će se bilo šta promeniti? Da će oni odustati od svojih planova? Pa vidite, ja verujem u organizovanje građana i u to da jedino što je nama ostalo jeste da se sami organizujemo i pokret Ne davimo Beograd upravo stoji zajedno sa građanima i podnosimo ove primedbe. Mi znamo da je ovo prvi korak u našoj borbi i već na raznim drugim sličnim situacijama su bili zajedno sa građanima i borili se i moram samo da ukažem na to da kad smo poslednji put prikupili 90.000 potpisa da se zaustavi gradnja na Košutnjaku. Videli ste i sami kako gradska vlast odmah poteže za različitim PR kampanjama kako bi ublažila bez građana. Verujem da ovi potpisi mogu da doprinesu da se sluša volja građana i verujem da je ovo prvi korak, a mi ćemo u narednom periodu organizovati i druge aktivnosti sa građanima i znamo da se predajemo ovih potpisa ne sprečava odmah, ali ovo je samo jedna od aktivnosti koju ćemo preuzeti kako bi se grad Beograd razvijao u skladu sa željama građana. Da li su konsultovani neki stručnjaci, šta oni kažu? Pošto deo stručnjaka tvrdi da je to oduvek bilo predviđeno za izgradnju nekakve stambene zgrade, da je to deo gradske urbane celine. Hoćete ja? Pa ono što je nama bilo interesantno je da je argument koji se tiče da je uvek bio planiran stambeni blok tamo i da je već 80 godina planirana zgrada tamo ne može da stoji u situaciji kada se grad užurbano menja i ne može da odgovori na izazove 21. veka i ono kako bi trebali gradovi u 21. veku da izgledaju. Samo jedan podatak, 90-ih je Vračar imao 2,5 kvadratna metra zelene površine po stanovniku, on sada ima negde manje od 1,5 kvadratnog metra po glavi stanovnika, a negde evropski standard i preporuka je da to ide od 20 do 30 kvadrata po stanovniku, tako da je to očigledno da postoji disbalans u tome. Dodatno, ono što zabrinjava je da je 70% vlasništva na samom parcelom javno, a 30% da je vlasništva je privatni investitor, takozvani investitor koji će graditi ili želi da gradi na Košutnjaku i koji je kupio skoro Marinu Dorčo, tako da po nama ovo je jasno pogodovanje njegovom interesu, da oni žele da pripreme situaciju i teren za izgradnju velikog broja kvadrata tamo, ali kao što je Robert rekao i kao što je Irena rekla i kao što su nam građani pokazali, veliki otpor, to se sad dešava svuda po Beogradu, građani ustaju i govore dosta, ovo je naš grad i ovo im više neće proći, ovo je prvi korak i mi smo uvereni da do dogradnje na Slaviji i na drugim delovima našeg grada neće doći. A ako ipak dođe? Pa mi ćemo učiniti sve da ne dođe, mislim da neće doći ni da počne da se dešava, tako da, hvala. Evo, ja mogu da dodam nešto. Mislim da možemo da budemo optimistični, to je sad povezano ovo pitanje prethodno i ovo sada što je Dobrica odgovarao. Opština je sazvala bila taj sastanak. Taj sastanak potpuno ne liči, ako ga je Kozma nazvao konsultacija građanstva, to apsolutno nije ličilo ni na šta što uključuje neke pluralne interese. Mi smo tamo dobili od 2 sata koliko je bilo predviđeno traje sastanak, sat i po vremena predavanja o tome kako je od 80-ih do 80-ih tu zaista trebalo da bude građevinsko zemljište, to je predviđeno da se tu gradi. To kao što je Dobrica rekao, nema nikakve veze sa realnošću grada danas, znači to je jedini argument koji stoji u rukama gradske vlasti, zapravo da je to nekada trebalo da bude nešto. Danas to apsolutno nije tako, a druga stvar je, mislim, to bi gledalo optimistički, oni su ipak zakazali neki sastanak kojim su oni hteli da legitimišu taj projekat. To nisu uspeli, zato što su se građani mobilisali zajedno sa nama, ali što se tiče pitanja struke na tom sastanku, evo to je sad vrlo zanimljivo, na tom sastanku je bio samo Urbanistički zavod i niko više. Znači, mi smo čuli samo to prelepo predavanje Urbanističkog zavoda u kome su nam pokazali neke divne slike, istorije s toga kako su tu trebali da se grade neke lepe zgrade i to je to. Znači, struka koja je konsultovana je ta struka koja je u gradu u interesu investitora i gradske vlasti. Dobro, ako nema više pitanja, mi bi sad ovo predali tamo, nego da, čisto da vam se zahvalim još jednom što ste došli, što nas pratite i za ljude koji prate live da pozovemo da nam se pridruže, da postanu deo Ne davimo Beograd i da nas pozovu svaki put kada postoji neko kršenje javnog interesa i da mi ćemo biti tu. Nemojte brinuti, sa vama smo i i držite se. Hvala vam. Ajde, idemo da pojedamo. Ajde, ti nosiš malo i sad nosim. Obnovi, nisu htjeli da idemo samo se nosili kuće. Neće stavljati. No idemo. E, dobro, da, mi samo da gledamo ovo. Samo kamera, ne? Da, oni ostaju ispred. Ostavljamo.